Danas objavljeni podaci o inflaciji u Republici Hrvatskoj su izuzetno zabrinjavajući. Brojke s kojima se suočavamo pozivaju na djelovanje. Nažalost, vlada se bavi jedino i isključivo pitanjem goriva. A to nije dovoljno. Sa ovom inflacijom se moramo suočiti sveobuhvatno, moramo pomoći apsolutno svima. Mjere trebaju biti usmjerene prije svega prema onima koji nemaju. Moramo intervenirati u mirovine, omogućiti da budu veće, da našim ljudima pomognu da od njih mogu živjeti. Moramo osigurati mjere koje se odnose na grijanje, ali isto tako moramo shvatiti da je pomoć potrebna i našem gospodarstvu. SDP je recimo predložio dodatne subvencije električne energije. Međutim, vlada ne čini ništa od toga. Jučer smo imali prilike saslušavati novog potpredsjednika zaduženog za gospodarstvo, novog ministra financija, postavili smo im brojna pitanja. Ni na jedno nismo dobili jasan odgovor. I očito je da je odlazak Marića u trenutku kada se Hrvatska suočava sa jednom od najvećih gospodarskih kriza od njene samostalnosti, u stvari bijeg od odgovornosti. I nikome u ovom trenutku nije jasno koja je gospodarska politika vlade i Plenkovića. Nije jasno bilo niti jučer, nakon što imao prilike o tome govoriti, nije jasno niti danas. Na sva pitanja koja su postavljena, dobili smo općenite ili nesuvisle odgovore. I bojim se da je ovo za Hrvatsku jako loše, i ako se ne zbrojimo, i ako vlada napokon ne počne djelovati koherentno, dugoročno, kao što to čine brojne druge europske zemlje, bojim se da nas doista čeka vruća jesen. Ali ne zbog toga što ćemo se grijati na 25 ili 6 stupnjeva kao što smo navikli, nego zbog toga što će ljudima biti dosta. Hvala i evo. Bez obzira na sve te probleme koje ste nabrojali, i Sabor sada ide na dvomjesečnu pauzu, stanku, kako je to poruka građanima? Pa ja ću samo podsjetiti da smo još 2013. u Ustavu predlagali, odnosno u prijedlogu za promjenu Ustava, predlagali da se ukine stanka, HDZ to tada nije podržao i sada predlažemo da se možda ove ustavne promjene odnose i na neke druge stvari, a ne samo na onome na što oni inzistiraju, kažu ne, uzmi ili ostavi ovo što je ponuđeno. Dakle, poruka je loša. Mislim da se to moglo korigirati, mislim da se to moglo napraviti, mislim da se već i danas mogla poslati poruka, ali vladajući očito za to nemaju volje ili sluha. Vi kritizirate vladajuće, međutim Sanja Radolović, vaša zastupnica, i Kovač, vaš bivši član, glasali su za Olega Butkovića naprijed. Je li to naznaka nekih novih trendova? Što se tiče kolege Kovača, to je pitanje koje ćete uputiti njemu, nije dio našeg kluba, a kolegica Radolović je pogriješila i vidjeli ste već prilikom sljedećeg glasanja koje se odnosilo na Primorca, da je glasala onako kao što je stav SDP-a, da podrške ovome ne može biti. S obzirom na današnje razlikujete glasanja o ustavnim promjenama, što očekujete da će se zapravo na kraju procesa uopće moći dogovoriti? Svojom tvrdoglavošću, HDZ je uspio osigurati da samo tjedan dana od 92 potpisa podrške dođe na 80 onih koji su doista glasali za pristupanje promjene Ustavu. To je rezultat tvrdoglavosti i to je rezultat neshvaćanja da ako želiš postići suglasje oko nečega, onda moraš biti otvoren za razgovor. Pa čak i HDZ prije 13 godina je bio svjestan da se to ne radi na ovaj način. Prije 13 godina se raspravljalo i o prijedlogu kojeg su uputili vladajući, ali isto tako o prijedlogu kojeg je uputila opozicija. Očito je kod njih nastupila jedna ozbiljna regresija i više koraka unatrag. Ovdje nije pitanje više samo nesposobnosti, kao u onom dijelu gdje sam govorio o suočavanju i borbi protiv inflacije, jer je ovo prije svega nesposobnost i nerazumijevanje da se mora djelovati sada, ovdje je nastupilo i pitanje jedne potpune neodgovornosti. Govorio sam o tome u Saboru, govorio sam i kad ste me vi iz medija pitali, ako želiš da se ustavne promjene dogode, onda moraš biti spreman razgovarati. Pitali ste me da li ćemo uvjetovati. Svaki put sam rekao ne, želimo razgovarati sa onima s kojima ovu odluku moramo donijeti, jer ne možemo sami. Danas smo od gospodina Bačića čuli poruku, ili ćete prihvatiti ono što mi nudimo, ili se neće dogoditi ništa. E pa to nije način na koji se pristupa promjenama, ako ih doista želiš ostvariti. I poruka koju je danas HDZ poslao je izuzetno loša. Jer mi imamo brojne stvari koje u Hrvatskoj treba urediti. Očito je da HDZ nije spreman apsolutno ni na kakve promjene, pa čak niti onda kada svi građani ove zemlje vide da su te promjene nužne, da se mogu dogoditi i što je najgore od svega,
kada za njih postoji spremnost za razgovor, postoji visok stupanj suglasja i mogu se napraviti. HDZ ih ne želi. Ili naše, ili nikako. To je poruka koju su danas poslali. Mislite li vi, gospodine Grbin, da je to postizanje suglasja i ustavne promjene u ovome trenutku danas veća, inflacijska stopa veća od 12%, ljudi su u neizvjesnosti kako će preživjeti, uopće i živjeti naš sen, to najbitnije koje se već tjednima parlamentarne stranke. SDP čitavu ovu godinu, od siječnja pa do danas, kontinuirano govori o problemu inflacije. Nudi vrlo konkretne mjere s kojima možemo pomoći hrvatskim građanima da lakše kroz nju prođu. Od pitanja povećanja mirovina, od pitanja novog energetskog dodatka, od pitanja subvencija za električnu energiju poduzetnicima, pa do toga da želimo konkretno razgovarati i o nekim mjerama za budućnost, kao što je pitanje energetske tranzicije, i prelaska sa dosadašnjih izvora energije na neke nove, koje će nam osigurati u budućnosti ne samo energetsku neovisnost, nego isto tako da ovakvi šokovi kakvi se sada događaju ne pogađaju građane u mjeri u kojoj je to danas slučaj. Mi kontinuirano o tome govorimo. Inzistiramo i nudimo rješenja. Činit ćemo to i dalje. Međutim, to nije jedini aspekt politike kojima se treba baviti. Mi u Hrvatskoj istovremeno imamo jedan udar na ljudska prava, na prava žena. E pa nećemo prešutiti. I nećemo dopustiti da se zbog ekonomske krize progleda kroz prste onima koji žele dovesti u pitanje ljudska prava. I o tome ćemo govoriti. Imamo dovoljno kapaciteta i za jedno i za drugo. Međutim, pitanje je da li su vladajući u stanju napraviti išta od onoga što je za građane bitno. Nisu. Niti kada govorimo o ljudskim pravima, niti kada govorimo o Ustavu, niti kada govorimo o brojnim drugim zakonima, pa tako niti kada govorimo o inflaciji. Zato ovo što ste sada meni postavili kao pitanje, molim da postavite i Plenkoviću. Neko on odgovori zašto ova vlada ne djeluje, pa nije to samo inflacija. Zašto se mjesecima prije nego što je počela požarna sezona nismo bavili pitanjem koliko su opremljeni vatrogasci, koliko je opremljeno Hrvatsko ratno zrakoplovstvo da bi se moglo suočiti sa pitanjem izazova gašenja požara. Dakle, nedjelovanje, nesposobnost. I to je činjenica života u Hrvatskoj s kakvom se suočavamo danas. Hvala.